Vidjeli smo koliko je zastoja bilo oko izbora najviših tijela izvršne vlasti u Federaciji BiH, a mnogo je problema i na lokalnim razinama. Nekoliko stotina radnika jedne od brojnih propalih tvornica u Tuzli u srijedu je ponovno prosvjedovalo kako bi se riješio njihov status. Uputili su se prema sjedištu Skupštine i vlade Tuzlanske županije i pokušali ući, no spriječila ih je policija. U naguravanju je nekoliko radnika ozlijeđeno pa intervenirala i hitna pomoć. Većina nekadašnjih važnih tvornica na tom području upropaštena je u privatizaciji. Tisuće radnika ne primaju plaću. Premda je Tuzla oduvijek bila poznata kao grad otvorenog srca, multietnički i multikulturalan, problem je što još nije uređeno ni djelovanje mjesnih zajednica. Silvio Stilinović. U Bosni i Hercegovini mjesne zajednice nisu tek deklarativni oblik lokalnog organiziranja. Zanimljiv primjer je Tuzla, odnedavno sa statusom grada. Na tom području 40 mjesnih zajednica koje su nekada bile organizirani oblik samouprave sa svojim pečatom, računom i statutom. Neke od njih danas imaju i više tisuća stanovnika. Predstavnici hrvatskog naroda već dulje vrijeme upozoravaju na neodrživo stanje, jer Tuzla je jedini grad u Federaciji Bosne i Hercegovine koji nije uredio djelovanje samouprava. Tako da je onemogućen kvalitetan rad tog osnovnog oblika građanskog organiziranja. Na to stanje već odavno upozoravaju i udruge civilnog društva. Radimo dosta na razvoju fondova i podrški građanskim inicijativama mladi, tako da generalno kompletan aktivizam unutar lokalne zajednice nam je jako interesantan i nama bi više odgovaralo da imamo tu mogućnost direktnog dogovora sa predstavnicama mjesnih zajednica. U mnogim tim na putu rješavanja tih problema ljudima su zavezane ruke zbog tog procesa neautonomije mjesnih zajednica, zbog toga što nemaju dovoljno ovlasti da rješavaju svoje svakodnevne probleme. Kako je, mišljenja su i hrvatski i bošnjački predstavnici u zakonodavnim tijelima i kantona i grada Tuzle, rad mjesnih zajednica sveden na deklarativno, još je veći problem sastavljanja savjeta u tim jedinicama. Savjet se naime sastavlja prema rezultatima lokalnih izbora na razini grada. Treba promijeniti zakon, promijeniti i dati veće nadležnosti, više izvornih prihoda kako bi građani koji u jedinicama lokalne samouprave ostvaruju maltene sva i ljudska i građanska prava, pa i socijalna prava koji su jako bitna, bi mogli da vrate neko dostojanstvo svom životu. Stranke na vlasti u Tuzli, SDP, Bosanska samostalna stranka, Tuzlanska alternativa i Savez za bolju budućnost drže da su relevantni rezultati izbora na razini grada. To je neodrživo, misle i Hrvati i Bošnjaci. Više od polovice Hrvata Tuzle živi u predgrađu ili na selu i upravo nedavanje toga značaja, punog značaja mjesnoj samoupravi se jako dotiče i njihovog standarda i života, na koncu i opstanka ovdje. Ja ću reći da je to više stranačko prepucavanje. Mi smo po statutu koji je još na snazi isto također radili i u prethodnom mandatu i nije bilo nikakvih problema, ali tada bila struktura drugačije u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i nisu pali problemi za razliku od zadnjih ovih izbora gdje se pojavio problem. Potpuno je obesmišljen način organizacije mjesnih zajednica. Sada je u proceduri donošenja statuta grada i ovo je prilika da ojačamo ulogu i značaj mjesnih zajednica, a veoma važan segment je da organi mjesnih zajednica budu imenovani na način da imaju snažan demokratski legitimitet, na način da njihov sastav odražava izbornu volju građana koji su iskazali na području te mjesne zajednice. Kako u praksi funkcioniraju mjesne zajednice, provjerili smo u Husiji, prigradskom naselju, povijesno poznatom po buni rudara iz 1920. godine. Danas ondje žive većinom Hrvati, a sigurno je jedno od najneočišćenijih naselja u Bosni i Hercegovini. U neposrednoj blizini termoelektrane, cesta razrovanih koje se zimi pretvaraju u bare. Tako žive Husinjani. Stanovnici su se nadali odšteti koju termoelektrana plaća gradu. No, kako nisu pravni subjekt, u mjesnoj zajednici nisu dobili ništa. Jedan dio urbanog naselja, prigradskog urbanog naselja u 21. vijeku, da građani prolaze ovakvim putem, ja ne znam da li tu igdje ima, zaista. U proračunu za 2015. godinu niti u jednoj stavci nisu navedena sredstva koja će biti usmjerena u ovu i ne samo ovu mjesnu zajednicu, nego u mjesne zajednice koje se nalaze u neposrednoj blizini termoelektrane. U ovoj priči nema lijepih tonova i boja. A sigurno se sve vrlo brzo može riješiti dobrom voljom. Ovako,
ostaje pitanje zaslužuje li Tuzla i dalje ostati primjerom multikulturalnog i multietničkog bosansko-hercegovačkog grada.